svečano izjavljujem. Svečano izjavljujem. Da ću se u svom radu. Da ću se u svom radu. Pridržavati Ustava i zakona. Pridržavati Ustava i zakona. Bosne i Hercegovine. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona danas je svečano primilo 60 novih policijskih službenika. Po uzoru na Sjedinjene Američke Države, ovo ministarstvo istovremeno danas je počelo sa primjenom jednog novog projekta koji podrazumijeva da svaki policajac, odnosno novi kadet, kroz probni rad od 12 mjeseci dobije i certificiranog mentora. To je jedan projekat koji smo u saradnji sa ISTAP-om odradili u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će pospješiti, da će policijski službenici biti još veći profesionalci i sačuvati još više integritet u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovih 60 kadeta shodno potrebama raspoređeno je u 15 policijskih stanica, koliko ih je u sastavu Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Nakon polaganja svečane zakletve pred ministrom unutrašnjih poslova i policijskim komisarom imaju puna policijska ovlaštenja propisana zakonom o policijskim službenicima uz svakako mentorstvo i nadzor mentora nad primjenom tih policijskih ovlaštenja tih prvih 12 mjeseci kao probni rad. Kako navode iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, obzirom da se u posljednje vrijeme suočavaju sa većim brojem ljudi koji odlaze u penzije, pred njima je i obaveza stalnog kadrovskog osposobljavanja novih službenika. Tako da smo evo mi u ove dvije godine primili 140, od toga 120 kadeta i 20 mlađih inspektora i naravno moramo to nastavljati u narednom periodu. Devetomjesečna obuka na Policijskoj akademiji Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova bila je teška i naporna, ali želja ovih mladih ljudi da postanu policijski službenici pomogla im je da istraju do kraja i ostvare svoje ciljeve. Bilo je teško, ali borci smo bili, svi smo izdržali. Cijeli život moja želja bila za ovim poslom. Cijeli život sam se borila za to i također trudit ću se, znači, da svoj posao obavljam u skladu sa svim obavezama i dužnostima, časno i pošteno. Ovi mladi kadrovi su nova snaga i energija Ministarstva unutrašnjih poslova.